život. Svaki je dan pun prilika da postanemo još bolji. Zbog toga u Krki razvijamo sigurne i učinkovite proizvode vrhunske kvalitete i u tom smislu ne radimo kompromise. Predani smo kontinuiranim ulaganjima u razvoj i istraživanje, suvremenoj tehnologiji, opremi i procesima, inovaciji koju uključujemo u sve što radimo. Predani smo laboratorijskim testovima i analizama koje osiguravaju sveobuhvatnu kontrolu kvalitete. Kliničkim istraživanjima koja poboljšavaju liječenja i pridonose općem napretku medicine. I našem vještom i predanom timu suradnika koji su odani svom radu i pacijentima. Sve faze razvoja i proizvodnje, od djelatne tvari do gotovog proizvoda, provode se interno u tvrtki. Osiguravamo da do vas dođu kvalitetni, sigurni i učinkoviti lijekovi. I tako vam pomažemo da živite zdrav život.